Pantera zažalio što je ušao u elitute. Priznao šta je slagao nakon ulaska u reality. U reality takmičenju elita danas su Milena Kačavenda i Marko Janjušević Janjuš održali još jednu svoju radio emisiju Amnezija. Jedan od njihovih današnjih gostiju bio je Stanislav Krofak, sa kojim su razgovarali o njegovom boravku u Beloj kući, kao i o devojkama koji su otvoreno bacile oko na njega i daju sve od sebe da ga zavedu kako si i da li si se pokajao što si ušao, vi pitala je Kačavenda. Super sam, lijepo ste me prihvatili, nisam se pokajao, volim izazove, rekao je Stanislav. Da li bi opet ušao? Upitao je Janjušević. Ne znam, ali dug je to period, da mi je na polju sve u redu izdržao bih, rekao je Stanislav. Važiš za jednog od najpoželjnijeg muškarca, svestan si toga, vidodao je Marku. Jesam i nisam, čuo sam nešto, ali ne znam, vo odgovorio je Stanislav Krofak. Kačavenda ga je upitala o simpatijama koje Slađa Lazić otvoreno pokazuje prema njemu, a onda je priznao da li bi sa njom imao vrelu akciju pred kamerama. Ali i da li su tačne spekulacije Cimera da su između Maje Marinković i njega počele ljubavne varnice. Svi kažu da se Slađa Poršelina loži na tebe i da ima nekih varnica sa Majom, da li bi otresao Slađu, vipitala je Kačavenda. Slađa mi je dobra kao prijatelj, nije mjesto za to, pozitivna je rekao je Stanislav. Janjuš je nakon toga upitao Stanislava da li bi nešto promenio od svog ulaska i da li stoji iza svega što je tad rekao. Nemam šta da promenim, sve što sam rekao stojim iza toga, kod mene nema laži, ja sam tu iznosim svoje mišljenje i to je to rekao je Stanislav.